Pomalo, pomalo. Pa Ivan i ja se družimo puno godina, još dok je bio mali. Bio je jako vrijedan, još kao mali. Samostalan je, može me zamijeniti u puno stvari. Uredan je. Sa 21. godinom završio je školovanje, a zadnje dvije godine školovanja educirao se za i osposobljavao poslovima servira i servirke, što znači i teoretski i praktično. Svakodnevno je to mogao primjenjivati u kuhinji, a pošto je to osoba koja se emocionalno jako veže za osobe i ljude, bilo ga je teško preseliti u neku sredinu i zato smo ga odlučili kao visoko funkcionirajuću osobu zadržati kod nas u školi kao volontera. Nažalost, nemamo mogućnosti plaćanja takvih ljudi, ali on je zadovoljan i sretan jer je okolina koja mu je draga i koju voli. Sudjeluje sa mnom u svemu. Kao prvo ujutro skuha za ravnateljicu i gore kave za kancelarije. Priprema sa mnom marende, služimo napitke, poslužuje i sve suđe, ono pere. Pa Ivan je tijekom svog školovanja u Centru za odgoj i obrazovanje pokazivao veliki interes za rad u školskoj kuhinji, također i dobru suradnju sa školskom kuharicom. Mnoge radne operacije je obavljao potpuno samostalno. Mi smo ravnopravni partneri u kuhinji. Ivan je svojim osobnim aktivizmom utjecao na promjenu percepcije u zajednici, u mogućnostima osoba sa invaliditetom. Pa naš Ivan iako ne priča, mi se sve razumijemo, on nas razumije i mi njega, tako da mi imamo komunikaciju super. Ivan je osoba možda koja nije u mogućnosti se uključiti na otvoreno tržište rada, ali je zapravo njegov volonterski angažman svakako inovativan. Ivan je odlučio raditi, odlučio je biti koristan i doprinositi zajednici u kojoj se dobro osjeća i jako dobro snalazi.